Pravaštvo itekako živi na ovim prostorima, ustvrdila je predsjednica HSP-a dr. Ante Starčević Ruža Tomašić na izbornoj skupštini o osnivanju podružnice stranke u Gradištu. U tom će mjestu Starčevićance voditi Kristina Jukić. Glavni cilj nam je da radimo po statutu dr. Ante Starčevića, da skupimo što veći broj mladih, premda ih već imamo 70%, da se za naše selo počnu događati nove stvari i da se promijeni način života. Stranci je u Gradištu do sada pristupilo više od 200 članova, s čime su u vrhu stranke i više nego zadovoljni. Slavonija se pokazala i jako dobra i Vukovarsko-srijemska županija je zapravo još najbolja od svih podružnica i od svih županija. Sigurno da me kao potpredsjednika stranke i potpredsjednika gospođa Ruže Tomašić, predsjednica, veseli osnivanje još jedne podružnice, općinske podružnice u Vukovarsko-srijemskoj županiji koja, mogu reći, s ovim današnjim danom broji 24 podružnice, a ono što je najvažnije broji gotovo 4000 članova. HSP dr. Ante Starčević trenutno broji više od 20.000 članova i spremno dočekuje parlamentarne izbore. Izlazimo na izbore u svim izbornim jedinicama i očekujem, ne bih željela reći, ali očekujem bar 20 saborskih zastupnika. Za sada samostalno izlazimo na izbore, osim ako budu stranke, baš one, zapravo ne ni stranke, ne gledamo više stranke nego ljude. Jer u Hrvatskoj se više ne smije gledati na da li je netko crven ili crn, nego da li je netko pošten ili nije. HSP dr. Ante Starčević na predstojećim izborima u 5. izbornoj jedinici bit će jedan relevantan čimbenik bez kojega se neće moći formirati vlast, rečeno je. Na svim izbornim listama nositeljica će biti predsjednica stranke Ruža Tomašić.